U nedjelju 29. rujna u župi Svetog Josipa u Drvaru, svečanim koncelebriranim misnim slavljem, obilježen je 53. svjetski dan sredstava društvenih komunikacija na razini Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Euharistijsko slavlje predvodio je vojni ordinarij Bosne i Hercegovine, monsignor Tomo Vukšić, uz suslavlje 5 svećenika. Župnik župe Drvar pozdravio je nazočne i zahvalio im se na dolasku. Napomenuo je kako obilježavanje svjetskog dana sredstava društvenih komunikacija u Drvaru znači kako crkva u Bosni i Hercegovini nije zaboravila na taj grad. U prigodnoj homiliji monsignor Vukšić potaknuo je na izgradnju zdravog zajedništva, učvršćivanje pravednog mira, širenje dobrote i jačanje povjerenja među ljudima. I da te naše nakane koje su nas okupile u molitvi, djelatnici sredstava društvenih komunikacija preuzmu kao svoju časnu zadaću te ovim moćnim sredstvima i svojim umom, s Božjim blagoslovom i uz našu stvarnu pomoć, pomognu pretočiti plemenite nakane u sretnu svakodnevicu ljudskoga roda. U nastavku je govorio kako ispravna i dobronamjerna uporaba medija može pomoći čovjeku, ali je dodao kako se nažalost koristi i za manipulaciju. Obilježavanje ovogodišnjeg dana sredstava društvene komunikacije u Drvaru ima veliku važnost za župu Svetog Josipa. Želimo biti potpora ovim katolicima u gradu, posebice i zbog toga što još uvijek, nažalost, nemaju svoj sakralni prostor, nemaju svoju crkvu gdje bi se mogli na dostojan način moliti Bogu i očitovati svoju vjeru. Nadamo se da će u ovome gradu oni dobri ljudi kojima je stalo do suradnje i do prijateljstva među ljudima učiniti sve da i katolici dobiju svoj crkveni prostor. Dodao je kako to nije samo ljudsko pravo katolika, nego da vlast i grad imaju sa stanovišta pravde obavezu izaći u susret jer tu je nekada postojala katolička crkva.